počnemo dozivati tišinu i da na najtananiju i jednu tajnu nit počnemo da predemo ovdje među nama, između nas, da naravno glavni krivac za tu tananu nit i tajnu nit je ovdje među nama gospodin Dobroslav Petričević, koji vam je upriličio ovo divno druženje i večer. Nadam se da osim što nas spaja nit i prijateljstvo, da će nas od večera spojiti i njegovi stihovi. Samo prije nego krenemo u samo čitanje poezije i Dobroslava Bobana Petričevića, razapete su između osjećaja i zbilje, tako da nam se čini da što je više pjesnikovog osjećaja u pjesmi, to je više zbilje i u riječi i u pjesmi. Pjesnik sve čini kako bi pjesmom dotakao granicu beskonačnog i preveo je na jezik blizak čovjeku i tako pomogao čitaocu da realnost beskonačnog postane kako tako podnošljiva. Nema dvojbe da